Hvala, gospodine Sinčić. Izvolite. Hvala vam. Danas govorimo ovdje o Brexitu. Ima nekoliko pokušaja da se opstruira referendum, britanski rezultati britanskog referenduma. To je apsolutno krivo. Što je logika opstruiranja britanskog referenduma? Ponavljati referendum dva put, tri put, četiri puta, dok odgovor ne bude drugačiji. Je li to logika referenduma? To je svođenje demokracije na apsurd. Htio bih za početak osvrnuti se na jedan citat, odnosno parafrazirat ću Edwarda Greya, ministra britanskog vanjskih poslova negdje sa početka Prvog svjetskog rata, koji je rekao ovako nekako: odnosi, dogovori, riječ, to mora nešto vrijediti, ako ne vrijedi, ostaje nam samo top, ostaje nam samo da navalimo jedni na druge. Ovaj referendum mora nešto vrijediti. To što je britanski narod rekao, to mora nešto vrijediti i to se mora ispoštovati. Zar vam ne govori također nešto o volji britanskog naroda, što ovdje meni s lijeve strane je 29 zastupnika iz stranke Brexit, najjače stranke u ovom parlamentu. Merkelićin CDU ima 23, Brexit ima 29. Meni to nešto govori o volji britanskog naroda. Htio bi također reći da je to ono što je prošlost. Međutim, pogledajmo u budućnost. Prije nekoliko tjedana ovdje gospođa von der Leyen govorila je o zajedničkoj vanjskoj politici kao nečem što tek treba napraviti, koja će se donositi preglasavanjem. Smatram to vrlo opasnim. Ne može von der Leyen definirati moje Hrvatsko što će misliti, kakav će stav imati prema Bosni i Hercegovini, Srbiji, Iranu, SAD-u, Malti ili bilo kome drugome. To je put u još gore narušavanje odnosa. Dosta je više integracija i federalizacije. Sve ovo navedeno jača euroskepticizam. Neki će ovdje reći opasan je euroskepticizam, može biti, kako za koga. Ja bih htio reći opasan je eurofundamentalizam. Ili Merkelićin način, ili nikakav način. Ne dozvoljava se redefiniranje odnosa, ne dozvoljava se redefiniranje politika. I ako se redefiniranje ne dozvoli, Brexit će biti tek početak. Zalažem se za izmjenu članka 50 ugovora o funkcioniranju Europske unije, da se ubrza i pojednostavni izlaženje onih zemalja čiji narodi tako odluče. Hvala. 2 minutes, Madam Hubner.